Dobar dan. Povodom 100. obljetnice rođenja prvog predsjednika Republike Hrvatske, utemeljitelja Hrvatske demokratske zajednice, vizionara, pobjednika, vojskovođe, ustavotvorca i diplomata, čovjeka čija je politička ostavština obveza svih nas koji danas imamo povjerenje hrvatskih građana, prigoda je da obilježimo sve ono što je dr. Franjo Tuđman tijekom svog života učinio za Hrvatsku. Želim ovom prigodom zahvaliti članicama i članovima njegove obitelji, njegove žene Nevenci i svima koji su danas ovdje sa nama. Također, zahvaliti svim braniteljima, cijelom hrvatskom narodu što su podržali predsjednika Tuđmana u prijelomnim povijesnim trenucima za europski kontinent, ali isto tako za ostvarenje višestoljetnog sna hrvatskog naroda, a to je ostvarenje samostalne, slobodne i međunarodno priznate Hrvatske u uvjetima koji nisu bili jednostavni, naprotiv, bili su vrlo teški, u uvjetima ratne agresije velikosrpskog Miloševićevog režima na Hrvatsku, u vremenima hrabrosti i odvažnosti hrvatskih branitelja, u državničkoj umješnosti i istinski mudrom vođenju državne politike u tim teškim 90. godinama. Danas je Hrvatska već 30 godina međunarodno priznata, ostvarila je sve svoje strateške ciljeve, članica Europske unije, članica je Sjevernoatlantskog saveza, imamo demokraciju, izgrađene institucije i kontinuirano unapređujemo upravo ono što je i bio njegov cilj, a to je da se svi zajedno borimo, radimo i trudimo za bolji život svakog hrvatskog čovjeka. Ujedno brinemo i o Hrvatima izvan Hrvatske, jer podsjetit ću, velika vrijednost Tuđmanove politike bila je ne samo pomirba unutar hrvatskog nacionalnog bića, nego tijesno povezivanje domovinske i iseljene Hrvatske i zato posebnog računa vodimo i o Hrvatima kao konstitutivnom narodu u Bosni i Hercegovini, o Hrvatima koji su manjine u nama susjednim državama, a i o svim drugim Hrvatima koji su iz različitih razloga tijekom desetljeća napustili Hrvatsku i sada žive diljem svijeta. Sve ciljeve koje je predsjednik Tuđman zacrtao na početku u svom govoru u Hrvatskom saboru 30. svibnja 1990. nakon prvih demokratskih izbora, na dan kada danas slavimo kao dan državnosti, mislim da je ostvario, a na nama je da poboljšamo novim međunarodnim okolnostima, novim gospodarskim okolnostima, novim globalnim izazovima, sve ono što je na našoj generaciji da učinimo dobro za hrvatsko društvo i za hrvatske građane. Na svemu tome mu zahvaljujem i veselim se što ćemo danas biti u prigodi nazočiti i znanstveno-stručnom skupu, jednom lijepom, velikom političkom skupu večeras u dvorani Visinski, gdje ćemo se prisjetiti njegovih postignuća i govoriti o tome što je učinio za Hrvatsku, hrvatski velikan i po meni najveći hrvatski državni u povijesti. Hvala lijepa.